HDZ-ovci predvođeni Matom Frankovićem nisu štedjeli na optužbama protiv gradonačelnika Andra Vlahušića, kojeg drže odgovornim za korupciju jer je jedini u upravnom vijeću bio suzdržan kad se odlučivalo o raskidu ugovora s koncesionarom. Od gradonačelnika Dubrovnika se očekivalo da će nakon istupa prilikom odabira arhitektonsko-urbanističkog rješenja terminala u Gružu konačno zauzeti stav i stati u obranu grada. On je zauzeo stav u kojem je branio ovakvu jednu investiciju koja direktno utječe na štetu grada Dubrovnika. Franković dodaje kako je HDZ za realizaciju terminala, no napominje kako Dubrovnik nije prosjak pa da uzima sve što mu se nudi. Dubrovniku je potreban terminal koji će odgovoriti na potrebe ovog grada, ne samo danas, nego i u budućnosti. Ovakav predloženi terminal jedino je odgovarao potrebama Andra Vlahušića. Nesuđeno koncesionara HDZ-ovci drže neozbiljnim. Zašto je trebalo punih 9 mjeseci budućemu koncesionaru da dobije garanciju banke i zašto nakon tih 9 mjeseci isti nije dobio navedenu garanciju, već je tražio prolongaciju roka do 1.11.2016. godine. Iako upozoravaju na moguće koruptivne radnje gradonačelnika, za takve tvrdnje HDZ-ovci nemaju dokaza, već traže nadležne službe da pokrenu postupak.